Bok, ja sam Ana i danas ću vam pokazati brzinski desert od borovnica. Ovdje imamo pripremljeno već unaprijed spečeni biskvit od vanilije, klasični biskvit, amaretto, višnjevac, bilo kakav slatkasti liker, slatko od borovnica i ovdje nam je krema koju smo napravili od slatkog vrhnja, mascarpone sira, šećera i ekstrakta vanilije. I sad ćemo to sve zajedno složiti u ovu čašu. Evo, prvo ćemo biskvit natopiti sa malo višnjevca. I staviti ga na dno čaše. Na biskvit ćemo staviti slatko od borovnica. I bilo bi idealno kad bi imali svježih borovnica, da stavite na ovo slatko. Ali ako nema, taj korak možete slobodno preskočiti. Zatim ćemo staviti kremu. Biće vam puno urednije ako to radite sa štrcaljkom. Ovako nastavljate sve dok ne potrošite sastojke. Kad složite sve, stavite u hladnjak da se svi sastojci malo spoje. A prije serviranja na vrh možete staviti mljevenih graham keksa, keksa od integralnog brašna sa naranđama, proizvoljno, tek toliko za ukras. I to je to, dobar tek.